obožava miris depresije u zraku. Jel ti vidiš dokle smo mi došli? Jel ti vidiš što smo sve napravili? Mladi su sve nesigurniji. Svijet u kojem cvjeta otuđenje i mržnja. Nisam lipa. Još pudera. Još pudera! Nikad nisi ni bila lipa. Dosta ti, ajde više vani na sunce. Evo me na suncu. Stavi još brašna, pogača. Mrzim te, konju! Turane, marune! Postali su kao tijesto koje mjesimo kako hoćemo. Odgoj je postao mit, povijest, nema ga. Ljudi bez poroka i sebičnosti. E, sin, tvoj otac, zna da se ne viđamo često, ali taj lik s tobom na frižderu. To sam ja, tvoj otac. A znaš da mi je novac i posao bitnije od vremena provedenog s tobom. A znam, hvala ti. Volite tvoj Brun. Koji Brun? A tako ste mi dali ime. Niko nije normalno informiran. Niko nije normalno formiran. Svijet ludi. I to volim. Svijet pun toplih riječi i podrške. Ej, nećeš vjerovat šta sam sad pročitala na Facebooku. Traže neku curu da je pobjegla od kuće, kao pao u depresiju. Zamisli, jer je niko ne voli, niko je ne sluša, niko je ne doživljava. Mislim, vjerovatno su je prodali ono bijelo roblje od tebe. Ko zna misli šta se s njom dogodilo? Ej, sad ispala ti je putovnica. Božice, što niko ne pomaže takim ljudima? Ej! To volim. Zato živimo. A što ako neko želi razrušit sve to? Šef? Ne znam kako, ne znam di, ne znam s kim, ne znam. Ne znam ništa, znam samo da... Čemu pričaš? Ljudite! Ovo se vratio. Ja ću ne lik. Ne znam, ostavi. I što će biti? Ako nastupi kaos poštenja i zlo dobrote. Teror morala dolazi po svoje. Proklet da vječno pomaže. Želim da ga pratite! Želim ga! On neće stati. On neće pogriješiti. Vjernost je njegovo oružje. Nađite ga! Još večeras! Činit će sve da ljude zbliži.
Luđa i Duje Marina. I ti vidiš kako on bolesno dobar? On biži i pere ulice! Slijedi me, vi prijazi! Gubitnik nagrade na festivalu Toni Enka i Duška Šetke. Dolazi loše montirani klipić. Alo, Dobričino. Sad ćemo te cilog... informirat. Uđite po blagoslovu. Zora živih mrtvaca. Uskoro. Živih katolika. U ime, pardon.